Samo to ispadanje je bilo jedno časno ispadanje. Ali bilo je puno suza u slačionici. Evo, meni sad idu suze kad se sjetim toga. Nakon Francuske, pa možda vaš najteži psihološki zadatak. Vratiti momčad i osvojiti kakvu takvu veliku medalju. Sine moj. To je, vidiš. To je umijeće. I to ne može trener koji ima kompromitiran odnos sa grupom koja je predodređena da ga slijedi. I tu je nepravda najveća novinarska koja nikad nije htjela priznat da sam ja guide spirituel, da sam ja duševni vođa te ekipe. A da bi ti bio duševni vođa te ekipe, ti moraš imati neophodan kredit. Kredit da te se slijedi. A taj kredit se stvara mukotrpno. Nema pogreške, nema nepravičnosti, nema privilegije. Sve je to meni bilo jasno i da sam održao taj uticaj moj izravno na njih kroz tih 7,5 godina jednim besprekornim ponašanjem šefa i grupe koja treba slijediti svog šefa. I kad sam ja njima rekao da danas mi imamo priliku da uđemo u povijest, da danas, nakon ovog šoka kojeg smo doživjeli, treba naći neophodnu snagu i pobijediti tog unutarnjeg neprijatelja koji se inficirao u naš moral, isterat ga i formirat jedan novi moral, revolta. Ja sam ih galvanizirao. Ja sam iz njih izvadio ono što ni sam nisam imao, a i oni su nadmašili svoje kapacitete, jer samo tako smo mogli najbolju ekipu, zapamtite što su Nizozemci bili na tom prvenstvu, pobijediti. Goal for Croatia, the numero 8 by number 8, Robert Prosinečki. Pa svi dečki u slačionici su govorili idemo danas da budemo treći i da Davor osvoji zlatnu kopačku, jer nije isto da u reprezentaciji imaš luzera ili pobjednika. Mislim da sam im ja čak u jednom trenutku, dečki, nemojte pretjerivati. Ako hoće, ja sam to znao, ako dragi Bog hoće da ja ga zabijem, ja ću ga zabiti. Najdraža utakmica mi je bila protiv Nizozemske na svjetskom prvenstvu. Naime, mišljenja sam da nismo uspjeli tu utakmicu dobiti, da taj nastup i ti rezultati na svjetskom prvenstvu ne bi bili to što su danas ili što su onog časa bili. Naime, hoću reći da mislim da smo osvojili drugo mjesto, da smo igrali finale i da smo izgubili u finalu, da smo bili drugi, da ne bi bilo takve euforije, jer bi bilo, pa mogli smo ipak možda biti prvi, da smo napravili ovo, bili bi prvi ili tako. Ovako smo se vratili u Hrvatsku sa brončanom medaljom, osvojenim trećim mjestom, vratili smo se sa pobjedom.
Sportski ponedjeljak. Linki auto utorkom. Srijedom pogled u poslovni svijet. Četvrtak u vrtu. Petak dan za ekran. Subotom ona na obzoru. Nedjeljni spektar.